Dragi partizanovci, veliki pozdrav, dobrodošli u još jedan Partizanov podcast. Moje ime je Ognjen Radosavljević, a mog današnjeg gosta ne treba puno predstavljati, on sebe najbolje predstavlja na terenu. Kristijan Belić, dobrodošao stvarno u Partizanov podcast. Hvala za lepe reči, bolje te našao. Pa da počnemo od samog početka, naravno, od toga kako je izgledalo tvoje odrastanje. Bilo je vrlo interesantno, rodio si se u Belgiji, potom živeo u Kanadi da bi došao u Pančevo. Doći ćemo posle do nekih drugih destinacija na kojima si sve bio kao mlad momak, ali negde gde je počela i kako je počela tvoja ljubav prema Partizanu? Pa eto, ja sam, kao što si rekao, rođen u Belgiji, onda nekako prvih tih godina nisam imao tu svest o Partizan zvezdi. Tek kad sam došao sa nekih 6-7 godina u Srbiji sam počeo da osjećam to rivalstvo i hvala Bogu bilo je za ovu našu stranu. Moj najstariji brat je uvek išao, imao najbolje drugare i uvek su išli na utakmice zajedno i sve. Sećam se, čak išli smo jedne godine na more. Ja bio klinac, oni me palili stalno, ajde, igrali fudbal na betonu, klizao i napisali mi ovde mašinicom PFK. I onda to i dan danas oni kažu, ajde sad kad budeš izašao na teren jednu, ošišaj si, napiši, ja rekao ne mogu sad. Kada osvojimo titulu jednu, tom prilikom. Da, daćemo kada osvojimo titulu, tako da. Ali eto, nekako te neke stvari su mi uvek, i uvek mi je bio nekako san da budem u klubu. Jako sam otišao preko i mislio sam da možda to neće biti moguće, ali eto na kraju sve ispalo kako sam želeo. Bio si vrlo mlad, čini mi se 14 godina kada je usledio poziv West Hama. Kako je to izgledalo? Pa jeste, nekako eto i mene to nekako sve se brzo odigralo. Bio sam nekako u FK Beogradu, nisam očekivao da ću da odem preko tako rano, međutim bile su neke utakmice, oni su došli, skautirali, ja sam otišao tamo na 7 dana. Oni su bili jako zadovoljni i otišao sam. Tako da nekako, onako baš fudbalski se sve dogodilo. Ali dobro, stvarno jedno veliko iskustvo tamo i uvek kažem, iako nisam zaigrao u prvom timu, sve što sam tamo naučio nema cenu, tako da stvarno jedno super iskustvo. Živeo si i bio si cimer sa Declanom Riceom koji je sada prešao za 100 miliona funti, čini mi se, u Arsenal, ali pričali smo i na pripremama i rekao si mi da on čak u jedno vreme nije bio u planovima West Hama, da je zapravo igrao i neku drugu poziciju. Jeste, pa on je bio štoper sve dok nije prešao u prvi tim, on je bio štoper, međutim stvarno i on nije, pošto u Engleskoj imaš 2 godine stipendiju, 3. godinu ili profesionalno ugovor ili stipendiju. On je dobio 3. godinu stipendiju, čak nije dobio ni profesionalni ugovor, ali stvarno je samo odjednom podigao nivo igre i bukvalno za 1,5 godina dana iz U18 prešao u prvi tim. Da li je njegov primer negde motivacija za sve fudbalere pa i mlade momke kojima možda u jednom trenutku karijere ili života i ne ide baš najbolje, ali da je važno istrajati, da je važno izdržati i verovati u sebe? Normalno, mislim da, pa čak i ja nekad sam sebi setim se njega da kažem. On je bukvalno, sećam se, sedi gore, hoće da batali fudbal, ali onda evo sad de. Tako da, baš to što si rekao, uvek može ti bude motivacija za, ne samo fudbal, za mnogo stvari u životu, ali naš sport je fudbal, tako da nama je za fudbal motivacija. Ali da, stvarno nikad ne treba, pogotovo u sportu stvarno može sve se promeni. Ne za govorim, za jednu utakmicu može ti se promeni i karijera i život, tako da treba uvek verovati. Koliko sam upoznat, on je navijač Chelsea-a, ali iz West Hamove akademije sad igra u Arsenalu. Naravno, profesionalci ste, ali pretpostavljam da je lepše i bolje kada igraš za klub koji voliš. Pa da, on je i počeo u Chelsea-u karijeru. Tamo je bio u akademiji, pa su ga, kako se oni kažu, relista. Aha, pustili, da. I onda je došao u West Ham i na kraju završio u Arsenalu. Ali naravno, nekako mnogo je lepše kad igraš za klub koji voliš i za koji navijaš, tako da verujem da koliko god on igra tamo, mislim da bi potajno želeo da igra u Chelsea-u, ali opet to je sad, mislim da kod njih nije to koliko od nas baš takav osjećaj, jer ima opet više klubova i nije samo koliko nas Partizan Zvezda, nego ima i Chelsea, i Tottenham, i Arsenal, i po to u Londonu ima 6-7 klubova. Tako da, ali opet Mislim da bi više volao da igra u Chelsea. A kada govorimo o tim pogrešnim bojama, ali opet jedno veliko iskustvo, Olimpijakos. Da, isto jedno, mislim, opet dosta nekako, koliko god su oni možda bratski klub sa Zvezdom, najviše igrača iz Partizana. Da, interesantno, i Fejsa, i iz Djelar je recimo došao iz Olimpijakos sveta. Da, tako da dosta igrača naših je bilo tamo, ali eto, opet, i stvarno tamo je jedno super iskustvo. Koliko god su možda drugačije boje, ali stvarno tamo sam prvi put zaigrao za prvi tim, prvi put sam osetio tu seniorsku karijeru, osetio sam nekako da budem u prvoj ekipi, da treniram s prvim timom konstantno i onda, eto, i stvarno Grčka kao zemlja je najbolja, ne može se porediti ni sa Srbijom, ni sa Engleskom, ali dobro, nisam se, mnogo, bio sam 2 godine, opet, bilo je super i imao sam dobre i igrače, i saigrače, i trenere, tako da isto jedno super iskustvo. Epizoda u Čukaričkom i zapravo nisi mnogo ni ulazio sa klupe, pretpostavljam da je u tom nekom periodu, baš o čemu smo malo pregovorili, ta neka motivacija i vera u sebe, ova priča o Rajsu koju smo spomenjali, nije bio lak, pretpostavljam, taj period. Pa jeste, pogotovo kad se, sediš na klupi, a kažeš sebi, pre 2 godine sam bio u Engleskoj ili sam igrao za Olimpijakos, a sad ne mogu da skupim 20 minuta. Ali opet nekako, mislim da u tom trenutku moraš da... I zato ja kažem, nekako najlakše je sad meni da ja sad nađem motivaciju. Sad nije teško, ali tad je stvarno teško kad se zagraješ 90 minuta pa ne uđeš, pa nisi više... Ne osjećaš više ni samopouzdanje u sebe, više čak kreneš i da ne veruješ u sebe, ali nekako stvarno u tim trenucima imao sam ljude oko sebe koji su me podržali. Čak i moja žena je stalno dolazila na tribine, gleda i kaže ne uđe, pa se ona nervira. Ali dobro, sve nekako to, mislim da svaki fudbaler prođe ili mora da prođe to i mora shvatiti da ne može svako sa... ne znam, ko Messi ili Mbappe sa 16-17 godina zaigra u prvi tim i da naprave to što naprave, da je ovo jedan normalan put svakog igrača, tako da samo treba istrajati. Usledio je poziv Partizana i verujem da, ok, bio si u ogromnim klubovima kao što su West Ham i Olimpijakos, ali da takav pritisak kao što je u Partizanu, kažu da nigde nema. I onda dolazi jedan mladi igrač koji se u Čukaričkom nije naigrao. I bilo je raznih komentara navijača, ali jedini put do srca navijača je ono što si ti pokazao. Borba, želja, neverovatna energija i fudbalsko znanje. Da, pa ne znam, nekako, eto, ja sam čak i u novinama otkrio da dolazim u Partizan, nisam ni znao. Samo, bukvalno sam pročitao u novinom i rekao, zvao me menadžer posle 2 sata i pitao, ćeš ideš u Partizan? Ja rekao, šta me pitaš, to se ni ne pita. I eto, stvarno hvala, tada je Stolica bio trener, da nije bilo njega, on je to i potegu i uspeo. Tako da, nekako, i bilo mi je teško malo kad sam došao, naravno, prvih mesec dana, i prevelika želja i sve, i još nisi svestan da si stvarno u Partizanu. Ali nekako stvarno posle, eto, sve je ispalo kako treba i ne znam, jednostavno, stvarno kad izađem na taj teren u tom dresu, nešto je drugačije nego u ostalim klubovima. Koliko god situacija možda nije najbolje u klubu, ali za mene je najbolje i uvek će biti. Bila su 2 ključna momenta, čini mi se. Prvi moment kada si pokazao da možeš, to je bio derbi. I kada si definitivno pokazao da si ti taj kalibar. A druga situacija kada si definitivno ušao u srca navijača je bio onaj trk i onaj klizeći start i ona proslava tog klizećeg starta. Da se prisetimo obe te situacije. Jeste. Pa derbi je bio nekako prva ta stvar jer nisam igrao, nisam bio... Mislim da mi to čak... Počeo sam bio, mislim, jednu utakmicu prije toga kod Stolice, ali onda nisam igrao, 5-6 utakmica, ulazio sam po možda 10-15 minuta i onda mi je Gordan rekao da ću početi derbi, ja noge se ocekle, 2 dana prije utakmice mi je rekao i ne znam, nekako stvarno, pogotovo pun stadion derbi, prvih 10 minuta, nisam osjećao noge. Ali posle uđeš u svaku utakmicu, mislim, kao što uđeš i u tu, nekako opet ceo život treniraš da bi igrao tako neku utakmicu. I stvarno je bilo nevjerovatno, a posle i taj start, to je nešto što je i meni i dan danas najdraže, tako da i od bilo kog do gola što sam dao, nisam dao mnogo, dao sam 2, ali ne znam, to mi je nekako bila nekaka možda u mojoj glavi prekretnica za neke stvari i uverenje u sebi, pogotovo eto, ko što si ti rekao, bio sam tu i Čuki i možda nisam igrao i baš se sve to odigralo protiv njih. Jako mi je tamo isto stvarno, opet sam došao i preko, bio sam 7 godina i oni su me prihvatili, tako da, ali sve se to namestilo, ja mislim, kako treba. Kažu ljudi koji znaju fudbal bolje od mene, igrač koji je najviše napredovao prošle sezone i govorit ćemo puno i o radu sa šefom Duljajem, ali sad bih te pitao za rad sa Gordanom Petrićem, koji je očigledno uticao na tebe veoma pozitivno. Pa jeste, on je taj koji je možda pronašao u meni to što možda ni ja nisam znao da imam. Pronašao je meni i našao je nešto što mogu da doprinesem timu, možda što je falilo ili što nema. I ne znam, uvek i kad su se desile neke loše stvari, uvek me podržao i dao mi je slobodu da igram tako kako ja mogu najbolje da igram i kako mogu najviše doprinesem timu. I ne znam, on je bio taj prvi trener koji me, da kažem, da sam postao standardan u nekom prvom timu, u nekoj ekipi. I stvarno fantastičan čovjek. Puno je bilo i tih nekih očinskih saveta. On je zaista sve vas gledao kao svoju decu. I eto, da se prisjetimo možda te jedne anegdote da ekskluzivno ispričamo gledaocima nakon utakmice protiv Slovačkog, kada si dobio crveni karton na debiju u evropskim takmičenjima. Šta ti je on rekao i sa kojim fudbalerom te je uporedio? Da, pa ja sam čak na polovremenu, su mi suze krenule, bio sam, baš sam onako bio nekako tužan, jer bio je taj derbi, bile su jako dobre partije za meni i nekako sve mi se okrenulo u sekundi. Čuo sam i telefon da si slomio. Da, ali dobro, on mi je nekako posle utakmice me zvao u autobus da sedem pored njega i rekao mi je da je on imao jednog igrača s kojim igrao koji je isto imao takav temperament, koji isto u tim godinama lutao i pravio možda i nepotrebne neke faulove i nepotrebne stvari, ali imao je tu energiju i da, uporedio me sa Gattuzom. To je znači Gattuso. Gattuso, da, uporedio me s njim i nekako rekao mi ono da ja kad ne bi igrao tako, ne bi bio ja i ne bi doprineo ekipi to što mogu da doprinesem. I stvarno kad ti neko kaže u tom trenutku nešto tako, jako si ostavio ekipu na cedilu, pogotovo u Evropi, znamo svima koliko je bitna Evropa našim klubovima, pogotovo Partizanu, onda shvatiš kakav je on čovjek i kakva ličnost. Isto mi je za rođendan poklonio veliku sliku, naslikanu moje proslave kad sam protiv Čuke, kad sam proslavio start, tako da stvarno, ne znam, jedan fantastičan čovjek. Kada govorimo o tvom temperamentu, moram biti iskren, prošle sezone sam se više puta kladio i dobijao te opklade sa sestrom, kada smo gledali utakmice sa istoka, da ćeš u prvom polovremenu dobiti žuti karton. Ona je govorila, ma nema šanse, neći ovu utakmicu, nekako često se dešavalo da ja pobedim u tim opkladama, ali vidim da se to menja, vidim da je sve manje kartona, da je sve više racionalnih startova i da je to možda i neko sazrevanje i neko iskustvo koje dolazi ipak vremenom. Pa to je ovo što sam sad rekao, što mi on rekao, da će to doći godinama i da će iskustvom i da će i sudije shvatiti da ja tako igram i da će za neke stvari možda da mi gledaju kroz prste, što jeste stvarno sad tako, ali nekako i opet s druge strane pokušavam da, kad moram, naravno, opet na kraju dana to je moj posao i nekad moram da napravim neki faul, da sprečim nešto, ali da ne napravim neke faulove što sam imao prošle godine, možda da kažem glupe ili kako, ali baš to je sazrijevanje. I nekako ti ta prevelika želja i da igraš za Partizan i za sve, ali nekako sad počinjem da razmišljam malo pametnije. Još jedna zanimljiva anegdota, možda će biti gledaocima. Vanja Vlahović, mladi, mi ispričao da na jednom treningu, on je tek došao, bio je dosta mlađi od svih vas i na jednom treningu je možda nešto tvrđe ušao malo u neki star, da si mu ti rekao, vidjet ćeš ti posle treninga. On se uplašio, ali posle treninga si ti prišao, zagrlio ga i rekao, brate, trening. Jesam. Pa nešto, u najgore ja i volim kad se tako trenira, opet živeo sam, igrao sam u Engleskoj gde je svaki takav trening, ali u tom trenutku malo me zanelo. Mislim, ja prvi to svima ulećem, tako da, ali stvarno brzo ja zaboravim i shvatim, tako da, ali dešava se da izgubim malo glavu. Rad sa šefom Duljem, delo mi da nije mogao bolji čovek u ovom trenutku tvoje karijere da se nađe za rad sa tobom, negde tvoja pozicija, znamo šta je recimo Zinedine Zidane govorio o njemu, i čovek čiji je zaštitni znak bila disciplina. Jeste. Pa stvarno da, to znači kad imaš trenera koji igra, koji je trenera igrao je poziciju koju ti igraš. Tako da stvarno super radimo i nikad teže pripreme nisu bile, stvarno dosta trčanja, dosta rada, dosta ulaganja da sve ovo sad napravimo kako treba i mislim da nam se sad i to vratilo, posle sad na ovoj prošloj utakmici, baš to i taj rad i sve, da izdržimo tih 90 minuta, da napadamo, da ne padnemo, jer mislim da nam je to prošle sezone malo bio problem da krenemo i iako nekad smo gubili 1-2-0 i nismo loše igrali, nismo imali taj moment da preokrenemo. A mislim da ćemo to sad baš moći, da će nam se vratiti zbog stvarno tog prevelikog rada i stvarno trener isto koji nam donosi veliko iskustvo i veliko znanje. Šef voli mlade igrače, igrače koji su željni dokazivanja, koji će da grizu, koji će na kraju krajeva jednog dana biti i profitabilni za Partizan. Čini mi se da je puno takvih igrača, što vas koji ste ostali, što novih. Pa jeste, ima nas. I on je sam rekao da voli, da ima dosta mladih igrača, naravno, u miksu sa starijim igračima koji donose iskustvo, ali opet mislim da je Partizan takav klub koji mora da živi od prodaje igrača a opet i od rezultata, jer nije bitna samo prodaja, bitna i rezultat i dokle god smo ovde, mi smo tu da napravimo rezultat. Ali, mislim, nekako prijatno i stvarno uživanje za igrati. A uživanje je i gledati tebe i Kanutea za sada. Pa dobro, ja se nadam da će tako i ostati. Ima tu dosta i kvalitetnih igrača i iskusnih koji nama pomažu i savetima i na treningu. Šćeka je tu koji ima iskustvo i Dača je tu isto sa velikim fudbalskim iskustvom i ako se nekog zaboravim, ima i Natko je tu i stvarno dosta igrača koji mogu da doprinesu ekipi i mislim da stvarno kogod da igra ima kvalitet da napravi nešto. Sad ja sam fudbalski, da kažemo, laik, ali deluje mi ove sezone da imaš više prostora i u napadu, da si postao pravi onaj box-to-box igrač, kako se kaže, ponavljaš se i u odbrani i u napadu. Imam, pa dao mi je slobodu malo više ove godine šef. Mislim da i zato što imam i možda tu snagu u nogama i možda mogu da ispratim to i napred-nazad, ali prija mi stvarno nekad i da se ubacim i mislim da mogu da možda i dan go i da namestim. Iako možda to nije moja primarna stvar, ali mislim da će mi to utakmicama doći. I mislim da stalno u svakoj utakmici bar uđem u neku šansu ili tu sam negde, tako da, jeste, malo sam ofanzivniji ove godine. Ipak sve je to proces i stiglo je puno novih pojačanja. Treba će vremena da se sve to uigra, treba će vremena da prihvatite ideje šefa Dulja, njegovih pomoćnika, da to sve izgleda onako kako bi trebalo da izgleda. Vremena, nažalost, nema previše. Sezona je počela, evropske utakmice su počele, ali ja zaista mislim da treba verovati u ovaj Partizan i da treba verovati u ove igrače. Pa mislim da, ali opet na kraju dana mi smo ti koji ostajemo na terenu i niko drugi neće da igra osim nas. I jedino što možemo je da verujemo, ali mislim da mi prvi moramo sami u sebe da verujemo, jer ako mi ne verujemo u sebe neće niko ni u nas verovati, ali mislim da stvarno smo pokazali, osim te utakmice u Baku, nažalost, ali mislim da smo pokazali na osnim utakmicama da možemo budemo opasni, da nas je možda lepše gledati nego prošle sezone, atraktivnije, da držimo pažnju možda svih 90 minuta, da opet nekako više se borimo, više želimo, tako da mislim da je to ono najbitnije. Podrška navijača u Novom Sadu i u Topoli jednostavno u takvoj atmosferi je nemoguće izgubiti. I to je nešto o čemu i Ricardo pričao baš ovde u podcastu. Utakmica protiv Kelna, utakmica protiv Sočija, utakmica protiv Santa Klare. Jednostavno su to utakmice koju napred znaš da si pobedio kada vidiš kakva je atmosfera, kada izađeš sa nekom dodatnom energijom. Jeste, pa to ne može se da opiše pogotovo. Nekako ja uvek kažem i ljudima koji su sa strane, vama je to lepo, ali kad si na terenu to je još veći doživljaj. To je neopisivo. I baš to što je Rika rekao, da stvarno i pre nego što izađeš ti znaš da si pobedio. Vidiš njima, mislim, vidiš da oni znaju da su izgubili u stvari. Da. Tako da, ali eto, nadam se da će i sad biti u četvrtak dosta i navijača i da će nam pružiti tu podršku, jer očigledno više i bolje igramo kad su oni tu i to smo i pokazali. Možda da su bili u Azerbejdžanu, možda ne bi bilo tako, ali dobro, imamo sad kući da rešimo to. Četvrtak, neki kažu 2-0 je najopasniji rezultat, ali šalu na stranu, ne važi gol u gostima i potpuno je nebitno koliko golova ćete primiti, važno je da postignete 3 gola više od protivnika. Pa dobro, sad, da li ćemo postići 3 ili više ili manje, ne znam, ali opet mislim da treba da imamo taj pristup, da verujemo i da možemo. Mislim da smo pokazali ove sezone da možemo i da smo dali kvalitetnim ekipama i 2-3 gola, tako da mislim da opet koliko god ne izgleda da je u našim rukama, mislim da jeste i dalje u našim rukama. I ta podrška o kojoj smo malo čas govorili u četvrtak i Natho je o tome govorio da ste potpuno 2 različita tima kada ima podrške navijača i kada nema podrške navijača. Videlo se i sada čak i u utakmici protiv Radničkog iz Niša kada su vas istok i zapad aplauzima nagrađivali za svaki start, za svaki trk, bilo je i sporadičnih skandiranja, napravila se neka pozitivna atmosfera i zaista ste grizli do kraja i verovali ste u tu pobedu. Pa jesmo, ali to smo mi i mislim da to je Partizan i da tako treba svaku utakmicu, jer ne može svaku utakmicu da se pobedi 2-3-0, ovakve utakmice će biti i doći će i ti protivnici isto se bore za nešto i oni imaju familije, imaju isto klub za koji vole i igraju, tako da, ali mi moramo to više i pogotovo što igramo za najbolji klub u Srbiji, tako da nema dileme. Veruješ u pobedu u četvrtak? Normalno. To je ono što je najvažnije i tu bismo negde i završili razgovor, neću te puno zadržavati. Bio je dug put u Azerbejdžan, povratak noću, sada utakmica u nedelju, treba odmoriti, evo sad već u ponedeljak je bio novi trening, tako da odmara i pripremaj se za utakmicu. Hvala ti puno što si bio gost Partizanovog podcasta, ja se nadam da će u četvrtak zaista tribine vas voditi do pobede i da eto... Ja sam ubeđen, tako da... Ne mislim, nego znam. Hvala ti, Hora. Hvala tebi. Dragi partizanovci, imali ste priliku da čujete Kristijana Belića. Hvala vam na pažnji i vidimo se u četvrtak. Ne očekujte laku utakmicu, ali očekujte borbu do poslednjeg minuta kao što je bilo u nedelju protiv Radničkog. Hvala vam na pažnji i vidimo se.